Lijep pozdrav, dragi moji ljudi. Ovo je, znači, Shut Street u Galwayu. I ispričat ću vam nešto. Netko me nedavno pitao da li se u Irskoj može živjeti. Ono, može živjeti. Pa, može se naravno živjeti. I sad, vrlo je to sve skupa logično. Ako znate koliko vas košta smještaj, od toga morate početi. Znači, ako imate stan recimo od 900 eura, a primanja plaću 1300-1500, pa onda tu je i trošak prijevoza na posao, ukoliko naravno posao nije baš u prizemlju ili preko puta, ili ne idete biciklom ili ne znam, nekim besplatnim prijevozom, onda morate platiti prijevoz, hranu i ne znam, mislim da vam ne ostane baš nešto. Tako da, vrlo je to sve skupa pristupačnije i sasvim dobro. Ako ste u paru i naravno ne živite tipo u Dublinu ili u Galwayu, živite negdje gdje su cijene pristupačnije, pa onda niste baš na minimalcu oboje, onda već možete fino živjeti. A to nije rijetkost, eto. Nije rijetkost da niste na minimalcu, nije rijetkost da imate stan za cijenu nižu od recimo 1000 eura. A i računajte ovako, ako ste dvoje, znači 2x1500, pa nek vam i 1000 ode na stan, možete živjeti sasvim ok. Neka mi jedna plaća ode na troškove, znači 1500 na troškove, opet vam ostane druga plaća, tako da ovdje su cijene stvarno niske, što god želite kupiti od garderobe ili hrane, to je sve prilično pristupačno, ima za svakoga, tako da, eto, ja mislim da sam odgovorila. Ovo je jedan dućan koji ima jako lijepe cipele, tako da, sad vas pozdravljam, do sljedećeg videa, bye bye!